Što se tiče teških riječi, vi znate da moja retorika nije takva i osuđujem svakog ko se na taj način obraća u političkoj, a i u svakoj drugoj komunikaciji. Gospodin Celakoski se ispričao, koliko ja znam, kolega Gotovac je tu ispriku i prihvatio. Što se tiče trzavica, odluke su donijete. Odluke su donijete. Na razini, odluke su donijete. Na gradskoj skupštini su sve odluke koje su trebale biti donijete, donijete. Razgovara se. Oko nekih stvari se ne slažemo. I sad vidite jednu ogromnu razliku između Plenkovićeve koalicije i koalicije koju ostvaruju SDP i Možemo. U Plenkovićevoj koaliciji, kako šef kaže, tako mora biti. Nikakvo kritičko mišljenje tamo nije dopušteno. Kod nas, razgovor, dijalog je temelj svake buduće suradnje. Da se oko apsolutno svega slažemo, bili bi jedna politička stranka. Mi imamo stvari gdje inzistiramo na našim politikama, kolege iz Možemo imaju stvari gdje inzistiraju na svojima. Pokušavamo oko toga naći zajednički jezik i uvelike uspijevamo. Je li imate dojam da se gospodin Gotovac i zagrebački SDP malo udaljavaju od platforme Možemo gospodina Tomaševića? Nemamo.